Ovo je ulaznica 10.2. Prošla je ulaznica, ova više ne vrijedi, ovu čuvam za uspomenu. Ovo je bio Brmble Party, bilo ih je 300, 300 na raspolaganju i bili smo sold out, nije bilo niti jedne do početka Tuluma. E sada, ostanite par sekundi, molim vas od srca, bit će jako zanimljivo. Sada smo pustili ulaznice u prodaju za najveći kripto party ikad na ovim prostorima. Četiri mjeseca ranije. Party će se održati u Zadru. 7.9.2024. godine, subota, na večer u 10 sati u još većem prostoru, sa još više izvođača, dva koncerta radimo, znači dva koncerta u jednu večer, brutalna priča, brutalna priča. Mnogi gledatelji su već rezervirali i hotele i avione i osigurali si smještaj i danas su već počeli ljudi masovno kupovati ulaznice i želim vam reći u opisu ovog videa imate link i bit će mi drago na vrijeme da si nabavite ulaznice jer ono što spremamo bit će za povijest. I svi ste pozvani, nije važno uopće volite li juru, ne volite li juru, u kojim ste projektima, u kojim niste projektima, da li ste kreator, da li ste neki konkurentni kreator, da li imate neku Telegram grupu, Discord grupu, web stranicu, portal, da li ste neka druga zajednica, nije važno. Ja na ovaj event gledam kao na utakmicu reprezentacije kad sve navijačke skupine stave ovaj, oružje sa strane i kažu e, sad idemo za neke veće ciljeve. Ja smatram i duboko u sebi vjerujem da je baš jedan ovakav part i jedno ovakvo masovno druženje svih kriptozaljubljenika zaljubljenika i svih ovih krajeva da je upravo to reprezentacija. I zato voljeli se, ne voljeli se, nabavite si jednu ovakvu ulaznicu i vidimo se u Zadru 7.9. sve zajedno stisak ruke, poštovanje i kripto i jednostavno bit će mi srce na mjestu i svima vama vjerujem da se vidimo, da se družimo i da se provedemo ne kao prošli put, nego još jače, još više, još bolje. Dobro mi došli u moj grad, link vam je ispod i vidimo se u devetom mjesecu.